I posebno bi pozdravlja našeg dragog Kosta danas Tonina Piculu, koji je prevalio ovaj velik put da bi tu bio danas s nama. Nalazimo se na predstavljanju SDP-ovog kandidata za gradonačelnika Vodica. S nama će još tu biti i naš kandidat za župana Joško Šupe i pokušat će vam u kratkim crtama predstaviti ono što želimo od Vodica napraviti u buduće vrijeme, to jest iza lokalnih izbora kada nam građani povjere svoje povjerenje. Za početak pozvao bih Joška Šupu, predsjednika gradske organizacije, da se obrati, predsjednika županijske organizacije, ispričavam se, da se obrati ovaj skupu. Izvolite, Joško. Vodičanke i Vodičani, dragi prijatelji, drugovi, poštovani predstavnici medija, evo tu smo danas da podržimo našega Marka u kandidaturi za gradonačelnika grada Vodica. Danas smo svjedoci smo onoga čega ne želimo da budemo svjedoci, a to je da kako naša država, tako naša županija i same Vodice iz dana u dan nazaduju. Osnove politike, a i programa SDP-a kako na nacionalnoj, tako i na lokalnoj razini su zelena i održiva ekonomija i društvo istih mogućnosti za sve građanke i građane Republike Hrvatske. Nažalost, danas smo svjedoci 30 godina nakon osamostaljenja Republike Hrvatske da je sve to daleko iza nas. Ta takva ortačka politika, pogodovanje pojedincima, nepridržavanje mjera u ovoj aktualnoj pandemiji doveli su nas na dno dna, na same margine Europske zajednice. Ista je situacija i u našoj županiji. U županiji Šibensko-kninskoj, od kad je na snazi novi teritorijalni ustroj, kako u županiji, tako i u gradu Vodicama, nažalost vlada jednoumlje. A to jednoumlje nas je dovelo na najniže grane. Znate li da smo najsiromašnija županija u Dalmaciji? Znate li da smo županija koja imala najveći pad indeksa razvijenosti u čitavoj Hrvatskoj? Znate li da smo u 10 godina ostali bez svakog 10. stanovnika, a da nam je svaki 4. stanovnik stariji od 65 godina? Što se tiče samih Vodica, takva politika jednoumlja dovela je do devastacije onoga najvrijednijega, a to je prostor. Svjedoci smo da danas ljudi koji se kriju iza ljudi koji obnašaju izvršnu vlast, već godinama sustavno koriste svoj utjecaj i spregu sa lokalnom politikom, devastirajući prostor, ono najvrijednije što imamo. Tako da su danas Vodičani de facto postali gosti u svome vlastitome gradu, odnosno kako oni to vole kazati, selu. Mislim da je konačno došlo i sazrelo vrijeme da se to i takvoj politici i tom i takvom HDZ-u kaže dosta je, idemo naprijed. Evo sada što bih želio još kazati, a to je da nas čeka težak ukotrpan put i da imamo i snage, i želje, i volje, ali i znanja da konačno pokrenemo kako našu županiju, tako i grad Vodice iz ovoga gliba. Na tom putu računamo na sve, a poglavito na naše ljude kako u Hrvatskoj, tako i u Europi. Jedna vrata uvijek su bila, uvijek će biti za nas otvorena, a to su vrata našega najutjecajnijega europarlamentarca, našega dragoga Tonina. Tonino, izvoli. Hvala Ivane, hvala Joško. Želio bih vas prije svega pozdraviti, sve stranačke prijatelje, drugove, drugarice, predstavnike medija. I dopustite prije svega da objasnim razloge zašto sam danas ovdje u Vodicama. Pa došao sam zato što osjećam doista kao svoju ne obvezu, nego ja bih kazao i potrebu da svjedočim, ali da naglasim važnost lokalnih izbora. Lokalni izbori nisu nevažni. Lokalni izbori su izbori za koji mnogi kažu da su možda čak i najvažniji, jer lokalna politika je upravo ona politika koja mora biti najbliža građanima. Dakle, ona politika koja mora dnevno odgovarati potrebama ljudi u njihovom susjedstvu, u neposrednom okruženju, mora učiniti sve da se ljudi u mjestu u kojem žive doista osjećaju kao građani. I to građani zemlje koja je uređena i koja doista svim svojim servisima
omogućava doista jedan razmjerno lagodan život i koja doista mora pružiti osjećaj perspektive svima onima koji u nekom mjestu žive. Da je to tako, za mene je prije svega se obistinilo kao istina ne čitajući knjige. Naravno, mnogima sam poznat prije svega po svom radu u okviru vanjske politike. Evo, sada sam i 8. godinu zastupnik u Europskom parlamentu, ali ako bi morao biti iskren prema samome sebi i odgovoriti na pitanje koji mi je posao u tih sada već 30 godina bavljenja politikom bio najzahtjevniji, ja ću kazati to je bio period kada sam obnašao funkciju gradonačelnika grada Velike Gorice. Život me odveo u Veliku Goricu, tamo sam kupio stan, bavio sam se i tada politikom, ali na nekog vremena sam shvatio da vanjska politika, koja je doista važna, na neki način pruža isto, ali i možda manje razloga za bavljenje politikom nego sama lokalna politika. I ja sam se odlučio u jednom periodu u svom životu doista posvetiti lokalnoj politici, lokalnoj samoupravi, izašao sam na izbore u nekoliko navrata i bez obzira na rezultate, ono što ostaje je prije svega jedan osjećaj ispunjenosti upravo poslom za kojeg vjerujem da sam sa svojim suradnicima u Velikoj Gorici dobro napravio. I to me doista uvjerilo da u demokraciji nema nevažnih izbora. To ne mogu biti ni ovi izbori 16. svibnja kada bude prvi krug lokalnih izbora u Republici Hrvatskoj. I došao sam ovdje dakle da svjedočim o tome koliko je važno izaći na te izbore. Ponavljam, nema nevažnih izbora u demokraciji, a pogotovo su važni izbori koji će se dogoditi u Šibensko-kninskoj županiji, ali izbori koji će se dogoditi 16. ovdje u Vodicama. Došao sam ovdje zbog još jednog razloga. Došao sam podržati ne samo program, nego i čovjeka. Jer možete imati odličan program, ali ako nemate osobu koja je u stanju animirati građane i kasnije u predstavničkom tijelu taj program je realizirati, onda ste ostali negdje na pola puta u pripremama. Iza Marka Udovičića je jedan mandat u kojem se on doista pokazao kao odgovoran i operativan i ja bih volio na temelju impresije, utiska koji o njemu imaju njegovi sugrađani, da on naravno i u idućem periodu doista to povjerenje građana dobije i sada kada se kandidirao za gradonačelnika grada Vodica. Neće mu biti lako. Ja vjerujem da on nema tih iluzija. Nažalost, Vodice su sredina koja zaostaje. Evo, danas smo se ovdje okupili, formalno traje još zima i ja, naravno ja sam Šibenčanin, ali vizura Vodice za mene godinama, desetljećima bila vreva, ljetna gužva, kad su doista Vodice bile jedno mjesto koje su možda najviše ljeti vibrirale i privlačile turiste. Danas naravno je zima, ali da nije te zime, osjećaj pustoši, osjećaj zaostajanja, osjećaj nerealiziranih mogućnosti je nešto što doista se nameće kao utisak kad netko posjeti Vodice. A to tako ne mora biti. Naravno, treba prije svega iskoristiti ono što pružaju Vodice same, njezini ljudi koji žele popravljati stvari, ali nemojmo se zavaravati. Danas mnoge sredine su vlastite probleme koji nisu mali, jer znamo da je hrvatski sustav lokalne samouprave izuzetno nepravedan, jer golema sredstva prije svega odlaze u središnju blagajnu, 10% dobiva grad Zagreb, a onaj ostatak dijele ostalih gotovo 600 jedinica lokalne samouprave. Ali znate šta, ne treba napraviti grešku, jer gradovi, mjesta, se ne dijele na male i velike. Naučio sam na temelju vlastitog, a pogotovo tuđeg iskustva, te sredine se dijele na uspješne i neuspješne. Vodice, nažalost, nisu uspješna sredina kada govorimo o sposobnosti da se koriste sredstva europskih fondova kako bi se razvili programi i riješili mnogi komunalni i drugi obrazovni zdravstveni problemi. Nažalost, koliko čujem, u protekle 4 godine ovdje nije napravljeno ništa, što je šteta, jer je i u Hrvatskoj primjera dobre prakse kako su mnoge sredine uspjele, zahvaljujući entuzijazmu, ali znanju onih koji vode te sredine, povući značajna sredstva kako bi riješile neke razvojne deficite. Zato vjerujem da će Marko biti drugačiji. Iza njega je i osobno iskustvo rada na europskim fondovima. On je na ti sa tim procesima i ukoliko bi se 16. svibnja većina građana opredijelila za Marka, doista mogu jamčiti da bi i Vodice korak po korak doista
uspjele anulirati mnoge razvojne probleme zbog kojih nažalost i dan danas evo trpe nepravedno većina građana i građanki Vodica. U tomu svemu on može računati na pomoć nas zastupnika u Europskom parlamentu. Mi smo tu da pomognemo. Ovo nije jednokratna posjeta, dapače. Doći ću ovdje i kad nije ljeto. Naša vrata su otvorena, ali za tako nešto najprije je važno steći povjerenje građana. Ne sumnjajući da će u ostatku kampanje iz dana u dan potpora Marku rasti, evo ja pozivam još jednom sve građanke i građane Vodica i građane Šibensko-kninske županije da izađu, da podrže kandidate SDP-a i da se doista uvjere da ovo što danas mi govorimo je potkrijepljeno prije svega u sposobnosti ljudi da uoče probleme u svojim sredinama, a onda i da ih riješi. Hvala. Hvala Tonino na uvodu, na riječima. Najprije svima skupa bi se želio zahvaliti što ste danas tu predstavnicima medija, drugu Toninu što je prevalio put, što je došao danas tu podržati, ali on je u ostalom uvijek tu s nama i uvijek na njegova vrata smo do sad mogli računati. Neću posebnu zahvalu davati svom gradskom odboru i kolegama iz županije i županijskih organizacija Šibenika, Tisnoga, jer oni su također tu bili kroz protekle 4 godine i kad je god nam trebao nekakav savjet, kad je god trebala nekakva pomoć, imali smo je. Upravo zato smo mogli kroz protekli period i u gradskom vijeću na kvalitetan način obraditi mnoge teme i dati kvalitetna rješenja, a upravo po tome mogu upravo na tome mogu biti jako zadovoljan, jer ipak SDP je kroz protekle 4 godine bio afirmativna oporba. Podsjetit ću vas da smo osim kritika koje su bile na račun nerada, na račun klijentelizma, na račun svega onoga što se ne bi trebalo događati u našim Vodicama, imali mnogo afirmativnih projekata s kojima smo pokušali nagovoriti vladajuće da poprave kvalitetu života. Zašto smo danas baš u ovoj ulici tu? Ovo je srce Vodica, znači Herfordska, kako je mi zovemo, Herfordska ulica. E pa vidite ove stupove tu. To vam je prva faza izgradnje Herfordske ulice pred lokalne izbore 2017. godine. Tada se moralo početi raditi da bi vlast kazala evo radimo nešto, i onda su, a idealna ulica je centar, kako mi kažemo, sela. I došli su bageri, sve se iskopalo, zatvorili su se svi ovi objekti i krenilo se u rekonstrukciju ove ulice. Uistinu, ova ulica zaslužuje rekonstrukciju. Uistinu, projekt rekonstrukcije ove ulice je trebao biti. Međutim, što se dogodilo? Završili su lokalni izbori, svrha je ispunjena, izbori su od strane HDZ-a dobiveni, bageri su otišli i onda se odustalo od izgradnje druge faze. Mi smo, odnosno oni su, bacili 2 miliona kuna novaca građana grada Vodica u smeće. Nažalost, nije to jedini primjer. Imamo isti primjer sa trgom Kneza Branimira, gdje se 1,5 milijuna također potrošio na prvu fazu. Kad? Opet pred lokalne izbore. Trebala se krenuti druga faza. Što se dogodilo? Odustalo se. Opet je 1,5 milijuna vodičkih novaca, oni što marljivih naših ljudi što su uplaćivali kunu po kunu u proračun, bačeno. Pa treći primjer,
imamo situaciju sa sportskim centrom Račice, projektnom dokumentacijom 2,5 milijuna kuna za sportsku dvoranu. To je još bilo davne 2009. Krenilo se pompozno se najavilo, potrošeno, napravljena dokumentacija i odustaje se. Gospod, evo samo u ovih par projekata nabrojao sam vam 10 milijuna kuna. Mi danas dižemo za vrtić smo digli 20 milijuna kuna kredita, iako smo kroz europske fondove mogli isti taj novac povući i dobiti. Vodice danas upravo jesu nerazvijene iz razloga što su se sredstva naših građana nerazumno trošile. Zašto? Pa politiku nije bilo briga za razvoj grada Vodica. Također, na sve ovo smo kroz protekle 4 godine u gradskom vijeću pokušali smo tražiti i dobiti odgovore zašto. Znate, kad oni kažu da su Vodice uspješan grad, e pa kad vam gradonačelnica uspješnog grada nakon 4 godine kaže ne želim biti više gradonačelnica tog uspješnog grada, onda znate i vidite da nešto nije u redu. Da, s Vodicama nešto nije u redu. Nije u redu vlast. A ko je ta vlast u gradu Vodicama? Jedna jedina od osnutka. I moram priznati da mi je izrazito drago što je napokon glavni arhitekt te i takve politike, tih i takvih gubljenja sredstava, napokon se odlučio slijedom okolnosti kandidirati i bit će jedan od kandidata za gradonačelnika. Jedva čekam sučeljavanje, nadam se da neće pobjeći. Nadam se da ćemo lijepo pred građanima grada Vodica virtualno pred publikom, ako bude dozvoljavala situacija, raspraviti. Vidjeti koja je to vizija razvoja grada Vodica. Zbog čega nismo, a zbog čega, odnosno što možemo. Još jedna stvar, znači zadnjih 15-ak godina grad Vodice je dosta uložio u stipendiranje naših mladih studenata i dosta ih je završilo više visoke škole i to mi je izrazito drago. E pa sad zamislite kad vladajući postave osobu, da se razumijemo, ja ne dijelim ljude prema školi, ja ne dijelim ljude prema titulama. Međutim, zadatak politike, zadatak vrha grada je između ostalog slanje nekakve poruke. Ta poruka prema mladima bi bila ulažite u sebe, obrazujte se, mi ćemo vam u tome pomoći, a sutra ćete dobiti priliku. Što su oni napravili? Stavili su kandidata bez ikakvih referenci samo zbog jednog jedinog razloga. Taj razlog je knjižica, odnosno što je on predsjednik stranke koja vlada i koja u Vodicama piše pravila ponašanja svih nas. Neću previše o programu. Reći ću čisto nekoliko glavnih smjernica u budućem periodu kroz kampanju na kojima ćemo inzistirati, odnosno što ćemo prvo napraviti kad preuzmemo odgovornost. To je osnivanje i izgradnja centra za menadžment i marketing malih iznajmljivača. Zašto? Danas je mali iznajmljivač gurnut na marginu. Danas mali iznajmljivač u Vodicama nema pomoć ama baš od nikoga. Danas mali iznajmljivač nema mogućnost nikakvog marketinga, a grad se nije potrudio na nijednom nivou da pomogne tom malom iznajmljivaču. Imamo hotele, oni imaju svoj menadžment.
Njima ćemo pomoći koliko god budemo mogli, jer oni zapošljavaju naše ljude, oni su itekako korisni. Međutim, mislim da se lokalna politika treba okrenuti onom malom čovjeku koji u biti stvorio turizam u Vodicama. Iza toga tema jedna koja je bila nedavno na jednoj od presica koje smo radili, a to je kanalizacija. Nažalost, naše Vodice, upoznat ću vas i s tim podatkom, preko 70% objekata nije spojeno na kanalizacijsku mrežu. Druga faza, kanalizacija do svake kuće, kad će to biti? Rekli su da će biti jučer, rekli su da će biti sutra, pitanje. Do tog trena grad treba preuzeti odgovornost, osnovati firmu zajedno sa vanjskim suradnicima, preuzeti plaćanje i odvoz crpljenje crnih jama. Na taj način će se i sam potruditi da što prije riješi kanalizaciju do svake kuće. Također, da bi ovo uopće mogli napraviti, potrebna je reorganizacija gradskih firmi i gradskih poduzeća. Nije normalno da pet malih gradskih firmi ima svako svoje računovodstvo, da jednostavno se troše novci neracionalno, i upravo zbog toga nema se novca za ove kapitalne investicije koje su nam potrebne u budućnosti. Eto, toliko o meni, još toliko o tome, evo još par kratkih crtica o meni. Mislim da me u Vodicama više manje svi znaju. Dakle, Marko Udovičić, 40 godina, završio sveučilište u Splitu, trgovinsko poslovanje, GM Akademija, certificiran za EU fondove, radio na projektima Europske unije, vijećnik u dva mandata gradskog vijeća, i ono što mi je i najbitnije, i otac sinka Vinka, koji mi je inače i najveći motiv da od Vodica napravim puno bolje mjesto za život nego što je to sada. Hvala lijepa.